tvrtka Jadran Nautika, ovlašteni distributer sportskih gumenjaka Saks, predstavila je najnovije modele Saks Ghost 680 i Saks Stratos 42. Sportski gumenjaci Saks prepoznatljiv su proizvod talijanske nautičke industrije, te zauzimaju značajno mjesto na svjetskom nautičkom tržištu. Od njihova uvođenja 1990. godine, ponuda Saks gumenjaka raste iz dana u dan, tako da danas brojimo 26 aktualnih modela, u duljini od 4,4 do 15,3 metara. Njihova sigurnost i udobnost čini ih prvim izborom brojnih nautičara, stoga ne iznenađuje činjenica da su gumenjaci Saks izabrani kao službena plovila prestižnog American Scuba Federationa, dok su zbog iznimne sigurnosti na otvorenom moru za vrijeme vremenskih neprilika postali sastavni dio morske policijske patrole u većini razvijenih zemalja.